Dobro jutro! Danas radimo salsu meksikanu, najpoznatiji umak i nadjev meksičke kuhinje. Za to nam je potrebno rajčice, limeta, ljuta zelena papričica, luk, korijander i ekstra djevičansko maslinovo ulje. Prije svega pripremili smo sve namirnice. Rajčice smo oprali, narezali na četvrtine i odstranili mekani dio. Potom smo mesni dio zajedno sa kožicom narezali na kockice. Ljutu zelenu papričicu očistili smo od petljike i središnjeg mekanog dijela s košticama, narezali i nasjeckali. Luk i korijander također smo sitno nasjeckali. U prikladnu posudu stavimo rajčicu, sjeckani luk, ljutu zelenu papričicu, sjeckani korijander, posolimo, začinimo bijelim paprom, ulijemo sok od limete, maslinovo ulje, sve zajedno izmiješamo. Salsa je gotova i možemo je poslužiti kao umak, nadjev ili prilog raznim jelima. I to je to. Dobar tek!